Rastegnula se ova košarkaška sezona u drugoj ligi Istok, a razlog je što je bilo nekoliko odgođenih utakmica, dok ih je najviše imala Košarkaška akademija Osijek. Stoga su one nakon posljednjeg redovnog kola i naravno uz dogovor s ostalim klubovima protiv kojih su imali neodigrane utakmice morali dogovarati nove termine. Za košarkaše Marsonije bio je to odgođeni susret iz 15. kola, čiji konačni ishod nije remetio plasman jednih i drugih na prvenstvenoj ljestvici. Brođani su sigurni treći, dok su Osječani s vrlo mladom ekipom na preposljednjem 9. mjestu, ali imaju isti broj bodova kao i 8. Borovo, dok im 7. Županja bježi jednu pobjedu. U jednoj neobaveznoj utakmici na kraju sezone za jedne i druge, momčad Igora Kovačevića zabilježila je očekivanu pobjedu sa 82-72. Ova sama utakmica je pokazala da su seniori i dalje spremni, da hoće, da imaju želju i volju. I to je rezultiralo prvim poluvremenom od 30 razlike. Naravno, na kraju sam dao priliku svima koji su bili danas spremni za igru i željeli igrati, tako da su jako dobro iskoristili i mislim da svakako imamo igrače za budućnost. Evo, to nije realna slika kako smo igrali, ali evo, njihov trener je malo uveo mlađe igrače pa smo mi to iskoristili i evo, malo smo brže trčali od njih i eto. Zato tako semafor pokazuje, ali nemamo ni jednog seniora, da, trenutno, tako da ovo, ajmo reći, razvojna sezona za sve nas. Da, ovo je baš sezona da pokažemo šta znamo, a onda dalje ćemo vidjeti. Jako dobro odigali su košarkaši Marsonije prvo poluvrijeme nakon kojeg su imali velikih 62-33. Od početka su igrači Igora Kovačevića dominirali na parketu dvorane Vijuš u svim segmentima košarkaške igre. Vidjelo se da nema imperativa, te da su jedni i drugi opušteni u svojoj igri. Stoga je trener Marsonije više minuta dao mladim igračima koji su tijekom sezone manje igrali. Minute je pogotovo sjajno iskoristio kadet Sven Pavić, kao i vrlo borbeni i korisni junior Marin Blažinkov, koji je imao veliki broj osvojenih lopti. Domaći su utakmicu krenuli furiozno, te su nakon prve četvrtine imali prednost od 30-9. Tu razliku su do poluvremena još i povećali, a onda su u drugom poluvremenu malo popustili. Osječani su u trećoj dionici smanjili na 78-58, a do kraja su još više ublažili visok poraz koji im je prijetio, te je završilo sa 82-72, što je za goste vrlo podnošljiv poraz. U sastavu košarkaša Marsonije po 15 koševa postigli su Svanstoj Savljević i Sven Pavić, dok je Filip Sekulić ubacio 10 poena. Naravno, nisam očekivao toliko minutaža i toliko zabijenih poena, ali eto, trudimo se i želio bih čestitati ekipi na završenoj sezoni. A malo smo pali, da, možda zato što je trener uveo nas malo mlađe, ali eto, trudili smo se do kraja. To je zapravo što trener traži od nas, klupe, igrača koji ulazimo, traži energiju, borbenost i da se bacamo na glavu za svaku loptu. Kod Košarkaške akademije Osijek daleko prvo ime bio je sjajni Blaž Vojedilov s 33 koša, dok je uz njega jedini zvozdomenkastim brojem ubačaja i to 12 bio Pavo Popović. Pa zajedno smo dosta dugo, sad 3-4 godine, par dječaka nam je otišlo u drugi klub, ali trenira se i šta možemo. Probati igrati košarku negdje dalje na malo većoj razini, a onda šta Bog da. Pa ne znam, vidit ćemo, imamo nekih par proba pa ćemo vidjeti dalje. Oba kluba sada su na odmoru od ove dugačke sezone u kojoj nije bilo puno klubova i to svega 9 koji su ostali u natjecanju. Međutim, odgode su razlogom što je ovogodišnje prvenstvo nešto duže trajalo od uobičajenog.